Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Sva hvala i zahvala pripadaju Allahu Dželešanuhu, a mir, spas i blagoslov njegovom vjerovjesniku Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem, njegovoj porodici, častnim ashabima i svim dobrim ljudima, muškarcima i ženama. Draga braćo i poštovane sestre, danas poslije akşam namaza, voljom milostivog, svjedočit ćemo pojavu mlađaka kojim se završava mjesec Ramazana. I ovaj Ramazan smo proveli snažeći svoju vjeru i odlučnost da istrajemo na putu dobra. Mir koji nam je donio ovaj odabrani mjesec osjećamo u svojim dušama, u svojim porodicama i u našim džematima. Želja nam je da se on prenese i u dane koji su pred nama, da bude svjetlost koja će nas voditi kroz život. Posebno smo sretni što smo vidjeli da su Ferhadija džamija u Banja Luci i Aladža džamija u Foči svake noći bile pune vjernika koji su odlučni sačuvati vjeru u jednoga Boga. To nam ulijeva nadu i čini nas ponosnim na ovu generaciju muslimana koji nisu klonili duhom. Molimo uzvišenog da nas na tom putu pomogne i da nam pomogne da odgajamo novu generaciju muslimana i muslimanki koji će biti bolji od nas i koji će znati čuvati emanet vjere i domovine. Braćo i sestre, radost Bajrama podijelite sa svojom porodicom, sa svojim komšijama i prijateljima. Tuga se smanjuje kada se dijeli, a radost samo povećava. Budite s drugima i uz druge. Posebno se pobrinite da sa našim komšijama, nemuslimanima, podijelite našu radost. To je nesalomljivi duh Bosne koji prkosi svakom zlu, mržnji i podjelama. Znajte da njega vrijedi čuvati i za njega se boriti. Drugog dana Bajrama je dan šehida. Ne zaboravimo da na taj dan one koji više nisu sa nama, naše šehide, one koji su život svoj dali za ove vrijednosti. Obiđimo njihova mezarja i osnažimo se sjećanjem na njihovu žrtvu i doprinos očuvanju domovine. Sa posebnim željama Bajram čestitam našoj braći u Sandžaku i Srbiji, Hrvatskoj i Sloveniji, Kosovu, Crnoj Gori, Sjevernoj Makedoniji, te bošnjačkoj dijaspori i svim muslimanima i muslimankama u svijetu. Allahu milostivi, učvrsti našu vjeru. Ohrabri nas na putu dobra, podari nam istrajnost i požrtvovanost. Učini nas iskrenim slugama Tvojim. Daj da u našim srcima nema mjesta za mržnju prema drugima, sinovima i kćerima Ademovim. Udalji nas od zavisti, pohlepe i oholosti i Kabul učini naš post i naša dobra djela. Bajram Šerif Mubarek Olsun.